moje opomene od Kur'ana, takav će živjeti teškim životom, a na sudnjem danu ćemo ga proživjeti slijepim. Kaže da je Allah poslanik sallallahu protumačio da se pod teškim životom misli na kaburski adab. To jest da će biti kažnjavan i izložen patni u kaburu, a na sudnjem danu će biti proživljen slijepim. I neka svako od nas zamisli sebe kada preseli na ahiret. Kada preseli, kada umri, kada mu dođe smrtni čas. Svako neka zamisli svoje stanje. Kao da ćeš ovog trenutka sad, u istom ovom trenutku, da će ti doći melek smrti i uzeti dušu. I odlaziš sa ovog dunjaluka Šta ćeš sa sobom ponijeti od dobrih djela, a šta od loših djela i grijeha? Zamisli sebe kada te budu nosili na tabutu. I kada te budu stavili u kabursku rupu koja je iskopana radi tebe. Pa te zakopaju zagrnute zemljom, nema nikog u kabru, u kaburu osim tebe. Mračan, nema nikog da sa njim sjediš i da ti pravi društvo. Nema imetka, nema djece, nema roditelja. Nema druge kuće osim kabura. Nema druge kuće osim kabura. Kabur ti je postala kuća. Zemlja ti je postelina. A crvi su ti komšije. Neće ti koristiti kada budeš u kaburu ni tvoj metak, ni tvoje positions نتвой أغلاد نتвой دبلومة كاجي الله سبحانه وتعالى وما ما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفا نيسو ديتسا الله إلا من آمن وعمل صالحا Osim onaj koji vjeruje, radi, dobra djela, فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون تكفي إمتي دوستركو ناغردو زاونو اشتو سرادل إبتش سبوكويني إسيغورني مجنتكيم صوبما إذا تو كاجي الله بسانيك عليه الصلاة والسلام حديثك ويكسو زبيل جلي بخاري مسلم ودنس رضي الله عنه يتبع الميت ثلاثه كاج ميتا سليدي تروي فيرجع اثنان ويبقى واحد فراتي سدوي دوي سڤراتي اオستاني ييدنو يتبعه اهله وماله وعمله كاج زانيم ايدو زميتوم ايدو ايده نيجوا بوروديتسا ايده نيجوفي ميتك ايدو ايدو نيجوا نيجوا ديلا فيرجع اهله وماله nakon što ga sahrani, nakon što ga ukopaju, vrate se, vrati se njegova porodica i njegov imetak. i ostane zajedno sa njim samo, njegova, samo njegovo djelo. To je samo njegova dobra i loša djela. I zato mu'min treba da preispita svoj odnos prema životu na ovom, na ovom svijetu. Treba da preispita svoj odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala i da požuri sa iskrenim pokajanjem i sa dobrim dijelima i da ostavi griješenja Allahu subhanahu wa ta'ala i da grehe zamijeni pokornošću i bogobojaznošću i da se dobro pripremi za ono što dolazi nakon smrti, smrti